Cure, ne razumijem, imate svoje Kenove pa recite im da vas poljube. Kako nas ne žele poljubiti? Neka nas poljubi Ken Dima. Ne, to se neće dogoditi. Oprosti, Barbie, predomislio sam se. Obožavam se kupati u ružičastim mjehurićima. Miriše ću ukusno poput žvakaće gume. O moj Bože, što se događa s mojom kožom? Posle tako suha, o Bože, imat ću prištiće! Barbie, Gigi, možeš li malo tiše pjevati? Ideš mi na živce. Uvijek si nervozna, Barbie Nastija. Uvijek pjevam dok se kupam. Volim ružičastu kupku sa žvakaćom gumom. Mirisat ću sjajno poput žvakaće gume. Ma, pa poput žvakaće. Gigi, prestani, stvarno ideš na živce. Inače, djevojke, što mislite da će nam dati naši Kenovi za naš Barbie party? Mislim da ću imati novi ružičasti auto. Barbie, Diana, previše želiš. Inače, djevojke, ovdje sam vidjela nešto zaista zanimljivo. Što si vidjela? Jesu li se nove ružičaste haljine pojavile u prodaji? Naruči najprikladniji, najljepši za mene. Ne, djevojke, natjecanje Pink Lady održava se sutra. Cool! Sigurno ćemo otići tamo i pobijediti. Da, definitivno! Nema šanse, djevojke, tamo su one tri lijepe cure koje su kandidatkinje za nagradu. Što? Tko? Ko su one? Nemaju ni plavu kosu! Da, ružne su i žute. Nemaju ni takvu kosu kao što je moja. Ružičasta i lijepa. Znate, djevojke, imam predlog za vas. Ići ćemo novo natjecanje i pobijediti. Barbie, Diana, to nije nemoguće. Sutra su već odabrane za završeno natjecanje. Djevojke, oni su se pripremili, a mi nismo. Ne možemo pobijediti na ovom natjecanju. Djevojke, ste zaboravile. Imam dobru vilu koja nas može za tren učiniti najljepšima. Za tren oka. U redu, Diana, nazovi svoju dobru vilu. Da, požuri. Pa, djevojke, koji je naš moto? Mi smo najljepše! Da! Naš drugi moto, mi smo najbolje! Da! Naš treći moto, mi smo pobjednice! Da! I naš četvrti moto, postat ćemo Pink dame! Da! Napravit ću savršenu šminku! A ja ću napraviti najljepšu frizuru! A ja ću si kupiti cipele! Djevojke, moramo biti najpametnije! Ne, ja ću biti najljepša! Dobro, prestanite! Kumo! Pravite toliko buke, vi uopće niste dame! Oh, kumo, bok! Htjela smo te nazvati, a vi si ovdje! Da, sutra sudjelujemo u natjecanju Pink Lady. Da, i moramo biti najljepše. Trebamo tvoju pomoć, molim te. Trebamo tvoju pomoć, hoćeš li nas učiniti najljepšima? Djevojke, lijepe ste, ali niste dame! Ne biste smjeli toliko bučiti, uši me bole od vas! Isuse! Aha, kumo, upravo si. Totalno smo zaboravile na to. Djevojke, mi smo dame, dakle, zaista nam je potrebna tvoja pomoć kako bismo pobijedile ove tri u konkurenciji za Pink Lady. Mi smo najljepše, zar ne? Najljepše smo. Da, moramo biti najbolje. Pomozi nam, molim te. Pa djevojke, ne znam, ovo natjecanje nije lako. Suci su vrlo stroge bile, ne možete parati. Što da radimo? O, što da radimo? Dobra vilo! Ne postoje li rješenje? Iskreno govorit ću, djevke, imam jednu kutiju s čarobnom kozmetikom, ali to će biti protiv pravila, razumijete li me? Protiv pravila? Molim te, nećemo nikom reći. Dajte nam kozmetiku, molim te. Molim te, molim te, molimo te. Odmaknite se, vi ste poput muha. Važno je da tamo nikog ne zbunite jer ćete odmah imati obrnuti učinak. Vilo, kumo, definitivno nećemo nikog zbuniti. Hajde, daj nam kozmetiku, požuri. Požuri, daj. Ok, ali ako nešto pogriješite, nećete postati lijepe, nego stvarno ružne. Ne brini, učinit ćemo sve kako treba. Hajde, čarolije, dođite. Činim to na vlastiti rizik. U redu, uzmite, ne zamjerite mi nakon toga. Jej! Ura, ura! Ovdje ima toliko stvari. Wow, pogledaj ovo. Savršeno, plava maska. Primijenimo ovu. Ovo. Djevojke, budite oprezne, radite ovo ispravno. Cure, cure, ne smijemo ništa zbuniti. Da, ja ću uzeti ovaj. A ja ću ovaj. Da, ja ću ovaj. Dobro, u redu, dobro. Ajde, požurite. E, primjenit ću ga nakon vas. Idemo, požurite se. Jao, hajde, hajde, djevojke, da probamo, da probamo. Primjenit ću ga posle vas. Jao, ružičasta je. Bazi. U redu. Ok, Diana, ako si završila odlazi, mi to želimo koristiti.
Ajde, Nastja, učini to brže, ja želim postati lijepa. Čekaj, Điđi, samo trenutak. To je sve, Nastja, maknite se odavde obje. Pogledaj me! Kula, što je sad? Da, sjajna si! Ali ova maska neće pomoći Điđi. Da, slažem se, bljeda je i čudna. U redu, djevojke, sutra ćemo pobijediti te male! Gori! Gori! Djevojke, mislim da smo nešto pogriješile, gori! Dobra bila! Dobra bila! Dobra bila, dobra bila! Što se događa? Što se događa? Što bismo mogli pogriješiti? Primijenile smo maske koje smo pronašli, uzela sam ružičastu. Uzela sam smeđu. A ja sam uzela bijelu. Što ste učinile? Sve ste pomiješale. Prvo ste trebali naneti bijelu, zatim ružičastu, nego toga smeđu. Tamo je umetak. Dakle, zbog tvoje glupe kozmetike sada smo toliko ružne i sutra ne idemo nikamo i nećemo pobijediti. Tedi, smiri se, mi smo krive. Vilo, ali što je to? Vodene kozice, šarlak, što nam je činić? Što da radimo? Pomozi nam. Djevojke, ne želim vas prestražiti, ali nažalost, to nisu vodene kozice ili šarlah. To je šumski liša i za njega nema lijeka. O, ne! Djevojke, moram vam pomoći, pokušat ću živjeti nešto, koristite svoj čarobni štapić. 1, 2, 3, lišajevi nestaju. Jel nestalo? Ne, nije nestalo. Čarobni štapiću, što je s tobom? Ovo je tako važan trenutak, hajde! 1, 2, 3, liševi nestaju! Što? Zašto tvoj čarobni štapić ne može učiniti ništa? Samo kihne. Da, tako je. Pa nije moja krivnja, zaboravila sam ga na klupi na ulici. Padala je kiša, pa se prehladio. Pa što, tvoj čarobni štapić bolestan i sad, djevojke, ja ću imati ovaj liša za cijeli život. Ne vjerujem u to. Nije fair. Zašto za cijeli život? Čarobnom štapiću trebaju 2 dana da postane zdrav. Čekati 2 dana? Prva stvar koju je da sutra imamo natjecanje i razumimo da tamo nema načina. Druga stvar je da ne mogu ni izaći. Ne mogu izaći. Cure, kako bih mogla zaboraviti? Imate kenove i oni vam mogu pomoći. Ali kako? Što mogu učiniti s našim liševima? Ništa posebno, samo jedan lagani poljevac i liše će nestati. I što nam nudiš? Pronalaženje kenova noću, pa već spavaju. Tako je. Zašto biste ih trebali pronaći? Doći će ovamo. Ok, ruke, nemojte mi iznevjeriti. Dugo nisam čarala korišćenje ruku. Kuma, molim te, mi vjerujem u tebe. Učiniš što? Pomozi nam. Ruke, nemojte mi iznevjeriti. Dovedite kenove ovdje. I? Djevojke, prošle su 100 godine od kad sam zadnje počarala rukama. Ruke, nemojte mi iznevjeriti. Da ruke nam pomožu. Dovedite kenove ovdje. Što se događa? Zašto smo ovdje? Kenovi, hajde, spasite nas, poljubite nas brzo! Učinite to brzo, inače ćemo biti prekrivene liševima. Barbie, Dijana, što nije u redu s tobom? Uj, što vam se to događa sa kožom? Gledajte, dečki, morate pomoći djevojkama. Jednostavno ih morate poljubiti jer sutra imaju natjecanje. Što? Kakve veze natjecanje ima s poljupcima? Stvar je u tome da su pomiješale kozmetiku i dobile liševe. To? Ljubiti se s liševima? Nema šanse. Nećemo to učiniti. Molimo vas, ne razumijem kje dima, jesi li s njima? Moraš mi poljubiti, spasiti! Hej! Ni ne znam. Barbie, Dijana, bojim se dobiti liševe. Što? Poljubi me sada! Ne! To znači? Slijedi ih! Odlazi ti s liševima. Držite distancu. Dečki, stanite! Ako nas ne poljubite, uvijek ćemo biti ovakve! Stanite! Čekajte! Čekajte, molim vas! Možeš mi poljubiti! Hajde! Dečki, kenovi! Uhvatili! Ken, Dima! Stani! Stani! Stanite! Stanite, Ken! Hajde, poljubite nas, čekajte! Morate nas poljubiti! Stani! Stanite! Dečki, možda bismo ih trebali poljubiti. Gledajte, sve su u liševima. Ako tako želiš poljubi se, mi to nećemo učiniti. Da, neću poljubiti djevojku s liševima. Dima, Ken, znala sam da je tvoja ljubav istinita. Djevojke, ne razumijem, imate svoje Kenove, pa recite im da vas poljube. Kako nas ne žele poljubiti? Neka nas poljubi Dima, Ken. Ne, to se neće dogoditi. Oprosti, Barbie, predomislio sam se. Što? Stanite! Stanite! Dima, Ken! Čekajte nas! Čekajte!
Uhvatili smo te! Dečki, dečki, otvorite, pustite me unutra! Dima Ken! Dečki, otvorite vrata! Uhvatili smo te! Uhvatili smo te! Da ih sve poljubim! Da! Volimo vas! Hvala vam na pažnji! Platite se!